Lijepi pozdrav, drage gledateljice i gledatelji. Evo nas u našem lijepom malom gradu Otočcu. Idemo malo do industrijske zone. Idemo gore malo snimiti radove na Pemperovoj pilani. Dan je prelijep za doba godine. U 10 sati je temperatura u hladu 8 stupnjeva. Znači da je na suncu već prešla 10 stupnjeva. Lokacija, moraš tada stati, ne smiješ proći, jer možeš ostati bez ponoći. Evo, dobio sam informaciju da je GP Krk isto počeo raditi u Kosinju, buduću cestu, Kosinski most, Kosinski Bakovac. Da je mehanizacija i sjekači da su gore, to ćemo sad morati se zaletiti jedan dan. Ne znam danas hoću li stići. Znači, gdje će biti brana između dva brda, znači veliki usjek, tamo se isto nešto radi. Petak, lijepi sunčani petak. Tamo ste vidjeli jučer što je domaćica otvarala onaj paket, ono vam je uređaj koji visokim naponom struje radi dekoracije po drvetu. Jako opasan stroj, ako ne znate rukovat, neće vas spasiti ništa. Tako da, moramo biti oprezni, ali lijepo je to kad na kraju bude gotovo. Lijepi pozdrav.